Vučić. Od 4000 fotografija koje ima na Instagram profilu, na svakoj izgleda besprijekorno. Seksipil joj je drugo ime. U narodu bi se reklo voli u kamera. I baš zato smo u suradnji s mladim umjetnikom odlučili napraviti nešto posve drukčije. Ja sam Pjetar Boban, iz Dubrovnika sam i ja sam akademski slikar. Pietro tvrdi da slikarstvo polako izlazi iz elitnih krugova i ulazi među narod gdje mu je i mjesto. Zahtjevi za portrete su sve češći. I ljudi sami dođu sa rečenicama da ne želim hiperrealizam, da želim, da to hoću, sprintat ću si fotku staviti na zid, ali želim da me naslikaš, želim da me vidiš kroz svoje oči. Ćao! Kod njihova upoznavanja osjećalo se veliko uzbuđenje. Pa ja sam prvenstveno bila oduševljena ovom idejom i ovim pozivom. Ja se bavim tim poslom gdje jednostavno je fotografija must have. Znači ima toliko fotografija na internetu da ovo je jedno posebno i drugačije iskustvo. I zanimalo me kako me vidi jedan umjetnik i jedva čekam vidjeti taj krajnji rezultat i kako će to sve izgledati. A kako Pietro vidi seksi Lile? Lidija se uvijek na grudi fokusira, ali Lidija ima zanimljiv pogled. Ima jedan zanimljiv, dublji ocaj koji nemaju svi ljudi. Ko nema, jedno zaista mi se čini veće razumijevanje koje, vjerujte mi, nemaju svi. Aha, zanimljivo. Pa, evo, ne znam šta reći. Drago mi je da ga je to privuklo. Ovoga, ono, čovjek bi na prvu pomislio i će reći tijelo je nekoga privuklo, ali ovo je zanimljivo, da? Pietro slika na pleksiglasu, što je jako rijetko, jer kemijski proces očuvanja boje na njemu je profesionalna tajna koju ne odaje nikome. Ako možeš podići desnu ruku, tako. Cijela atmosfera za oboje bila je opuštajuća. Toliko se nekako izopćiš iz ovog običnog svijeta. Vanjski svijet ne postoji više. Bravo, ja sam sad tu uopće nekako, ja sam izopćena sa istom vanjskom svijetom. Predivno nešto. Kliknuli smo se i puno smo se načakulali, kako bi mi rekli Dalmatinci. Prolazili su sati i minute i slika je postajala sve jasnija i sve prepoznatljivija. Možeš doći vidjeti. Ja sam sa uzbuđena da vidim kako je to ispalo. Ajme, ovo je predobro. Wow, ja sam, znači, oduševljena sam. Hvala ti na ovome, stvarno. Ne znam šta bi ti rekla, osim da sam, evo, sretna i ovo je nešto predivno. Ja razmišljam, u biti ne da razmišljam, nego želim, evo, da on i ja još surađujemo. Možda bi da mi radi za novi album cover, naslikani. Ja mislim da jako bi me to obradovala, jer u stvarno genijalno izgleda. Očekivao sam da će mi doći jedna svevrsna diva u stan, jedan oštar pristup, ali zaista sam upoznao jednu otvorenu osobu puno razumijevanja, osobu koju zanima umjetnost. Lile kaže da će sliku objesiti u svojem domu na mjesto gdje će baš svi moći vidjeti.